Gledate Iza vesti. Nakon 17 tribina u 17 gradova širom Srbije, pređenih 5000 km i sakupljenih više od 180.000 potpisa, inicijativa ProGlas nekoliko sati uoči početka izborne tišine organizuje skup u centru Beograda u 20 sati. Zašto je ProGlas, pokrenut da motiviše građane da glasaju, postao glavni utisak ovih izbora? Ovo je samo jedno od pitanja za mog gosta, Miodraga Majića, sudiju Apelacionog suda i pisca i jednog od 14 inicijatora ProGlasa. Dobroveče i hvala što ste ovde. Hvala vama što ste me pozvali. Namerno kažem dobroveče, iako se emisija emituje ujutru, jer uživo ne možete da gostujete, iako ste do sada uvek gostovali uživo. Zašto? Pa sutra je radni dan, odnosno vreme u kom se emisija emituje je radno vreme i ja inače to izbegavam, a posebno izbegavam u situaciji u kojoj sam potpuno svestan da se svakakva i najmanja nepravilnost meri potpuno drugačijim aršinima kada je reč o nama koji nismo podobni u odnosu na one koji jesu. Mogu samo zamisliti kako bi se recimo obradovao neki od ljudi koji se recimo u ovom trenutku sumnjiče za krađu nekoliko desetina miliona evra da kaže evo a i sudija Majić troši nekoliko minuta radnog vremena na vašoj televiziji. Da, i ta promjenica se desila i kod Vojene Savović, koju sam također morala da snimam, ali u suštini, a kada pravosuđe treba da komunicira, samo još mala digresija pre nego što počnemo o ProGlasu, ako ne u radno vreme sa medijima? Da, sve zavisi o kom pravosuđu govorite. Ako govorite o pravosuđu koje je podobno, da tako kažemo, njemu se takve stvari ne uzimaju za zlo. Ako govorite o pravosuđu ovih nekolicini ljudi koji su označeni kao problematični, onda se to kao i sve u ovom društvu, nažalost, potpuno drugim aršinima meri. I to je sad deo konteksta. Evo, nalazimo se na kraju ove izborne kampanje. Vi ste na samom početku, kada je predstavljan ProGlas, na toj prvoj konferenciji za medije rekli ja sam spreman i na otkaz. Da li mislite da ako u ponedeljak sve ostane po starom, da će uslediti neka odmazda i prema vama i prema drugim ljudima koji su potpisali ProGlas? Ne mogu da tvrdim ni da hoće ni da neće, ja sam rekao i kod toga ostajem da sam na to u potpunosti spreman, ali isto tako me ne bi iznenadilo da krene i nažalost mislim da će puno toga u pravosuđu kao i previše puta ranije zavisiti od ishoda tih političkih okolnosti, što ne bi trebalo da bude slučaj. Tako da, kažem, spreman sam na to, smatram da je misija koju ProGlas vršio i vrši i dalje i nadam se vršit će značajnija, to sam rekao više puta, od bilo čije karijere. Ali pritom ponavljam da sam i na početku i dalje tokom tih naših nastupa brižljivo pazio šta govorim kao sudija i da apsolutno nemam čega da se stidim, tako da miran ulazim u eventualne procese te vrste. I sad, na kraju ove kampanje izborne u kojoj se stranke takmiče za parlament ili za gradsku komisiju i predsjednik Republike se takmiči za nešto, zanimljivo je da je ProGlas utisak ove kampanje. Zar to nije paradoks? Pa jeste, ako se pogleda znači sa strane, ako se ne poznaju ovdašnje okolnosti, svakako bi nekom bilo čudno. Prvo, da neko ko uopšte ne učestvuje u izborima, predsjednik zapravo jedini koji s te strane učestvuje u kampanji, a s druge strane da ProGlas koji definitivno ne učestvuje i nema nikakve političke ambicije postane. Međutim, mislim da postoji jasno objašnjenje. Za mene je to objašnjenje to da mi, kao što sam isto rekao nekoliko puta, živimo u potpuno nenormalnom društvu koje smo stvorili. ProGlas je na neki način očigledno poslužio ljudima da shvate da nisu sami i da ovo, kako se popularno zove, gaslightovanje koje vlast vrši nad građanima jako dugo, jako smišljeno i jako ciljano i koje daje rezultate, koje čini da se ljudi osjećaju potpuno obeznanjenim, koje čini da sebe preispituju da li su normalni kad vide jedno, a govori im se drugo. Ovaj put sada jako velika količina ljudi stoji i kažu ne, ne, niste ludi, mi vidimo isto i znamo šta rade i nećemo dozvoliti da to rade. Da li su profesor Kostić, kada mi je gostovao Vladimir Kostić, profesor Karađina Vučetić, imali su manje više sličan utisak? Rekli su jedan i drugi da nezavisno od rezultata izbora najveći uspeh izbora je ovo, što su ljudi shvatili da im nije dobro, što su potpisali, više od 180.000 već potpisalo, i što dolaze da čuju ProGlas. Svakako, oni ne samo da su shvatili, ja mislim da su oni i ranije shvatali da im nije dobro, ljudi shvate da im nije dobro, ali je jako teško, ponavljam zaista, kada ste pod tim sindromom plinskog svetla, gde vam se kaže da je to što vi vidite netačno, da je potpuno normalno da živimo u društvu u kom se ne zna ko je policajac, ko je kriminalac, ko je od vlasti u vezi sa mafijom, da je potpuno normalno. Pa pazite, pre neki dan sam morao da reagujem, zaista, jer sam shvatio da do te mere idu te mahinacije, da nam se gotovo pa saopštava da ono što su predviđena krivična dela u zakoniku više nisu krivična dela. Znači, klasično pravljenje ludim. Tu su ljudi, ja mislim, prepoznali i rekli, a ne, sada više nisam sam, sada imam snagu i sada prosto vidim da se i drugi tako osjećaju i da dele ovaj naš. A da li mislite, sudija, da je to dovoljan broj ljudi? Da se tu okupio dovoljan broj ljudi? Znate kako, to je uvek teško sada objasniti šta je uopšte dovoljan broj ljudi. Ono što mislim, ako govorimo o potpisnicima ProGlasa, treba imati na umu da preko 180.000 u ovom trenutku su zaista, ja ne znam, možda ima i drugih takvih kampanja. Ne zaboravite, smo mi ovde zaboravili šta znači da ljudi izađu i stanu iza svog potpisa neprinuđeni, neucenjeni, potpuno slobodni u skladu sa svojim uverenjima i pri tome znajući da su na strani koja će biti tretirana kao izdajnička, kao neko ko ne želi dobro Srbiji i tako dalje, da će biti, dakle, izložena toplom zecu od strane vlasti. Za mene to ni malo nije mali broj ljudi, šta više, ja nisam u početku očekivao da će taj broj biti toliki. Da, i sad, Zoran Gavrilović, kad mi je gostovao pre neko jutro, je rekao kako ta masovnost potpisivanja ProGlasa, da je tu reč zapravo o surogatu za nedostatak institucije i da se građani obraćaju javnosti, da oni više veruju u javnost nego u institucije i tako dalje. Ali kuda to vodi? Dakle, šta je sad put? Gde je put odatle? Jedna od osnovnih poruka ProGlasa, koji su, eto, i pristupali i građani u tolikom broju, je to da mi moramo da povratimo institucije, te otete institucije koje, između ostalog, i na ovaj način. Prvi korak je da prepoznate. Građani kroz ProGlas prvo prepoznaju i saglašavaju se. Da bismo uopšte mogli da idemo dalje, moramo definisati stanje nam je tako da nemamo institucije i da to želimo, što je još važnije. Jer ja sam u više navrata prethodnih godina govorio da nigde ne piše da je nužno uređenje državno sa institucijama, da građani mogu da odluče i da žele anarhiju, je li tako? Ne postoje neke datosti u tom smislu. Naši građani su ipak rekli ne, mi ovo ne želimo, mi želimo institucije. U tom smislu ja vidim i dalju potrebu za ProGlasom, i ne samo ja, i dalju ideju za ProGlasom i nakon ovih izbora, bez obzira ko bude osvojio vlast, kada će ProGlas, ja se nadam, u zajednici sa drugim ljudima koji su oko njega, pokušati da ponudi određene modele o tome kako da mi sad iz ovog blata u kom se nalazimo počnemo postepeno da izlazimo i kada je institucijama reče. U kom obliku će to ponuditi? Da li o tome razgovarate? Dakle, od ponedeljka vi menjate način delovanja, pretpostavljamo. Dakle, šta će biti ta promena? Da. U svakom slučaju treba sagledati da vidimo prvo u kojoj meri je ProGlas, da tako kažemo, uspeo sa ovim buđenjem javnosti i na izbore. Mi smo sad videli prvu neku fazu, smatram zaista ne bez razloga da je ona jako dobro prošla, ali da vidimo kako će se to odraziti i na izlaznost, u krajnjoj liniji na opštu klimu, političku društvu. A šta vam je mera uspeha? Pa nema, kako da vam kažem, nema klasičnih mera. Za mene svakako i na prvom mestu izvesna povećana izlaznost bi bio definitivni znak da je ProGlas dopre do nekih ljudi koji su do sada spavali ili koji su bili spremni da toga dana kada su izbori ostanu kod kući da imaju važnija posla. Ako se to ne dogodi, veća izlaznost bi već bio prvi korak. Meni se zatim čini da i ovo buđenje koje mi vidimo, pomenuću opet i sopstvenu struku, znate, poslednje podatke nemam, to su ogromni spiskovi ljudi, povremeno ovi koji ih ažuriraju, pogledaju koliko je tu koga. Poslednje što smo imali je da je to 80-ak, čini mi se, sudija sam. To se nije dešavalo ranije. To ipak govori o buđenju jedne profesije, očigledno je tako i u drugim, ali ta profesija koju ja pripadam je posebno uvijek bila zatvorena, konzervativna i uvijek uz dominantnu političku opciju. A u čemu je razlika između ove situacije u kojoj 80 sudija i ne znam koliko tužilaca potpiše? Ja verujem da ih i više sada dosta. Dobro, neka je i 80. Potpiše ProGlas i one situacije iz, ako se ne varam, 2018. kad su se sudije pobunile zbog reforme, posle ništa nije dogodilo. Dakle, da li mislite da postoji razlika u poziciji tih koji su odlučili da potpišu? Mislim da postoji, mislim da je ovo opasnije, da tako kažem, po sudije, jer oni su se ovde definitivno svrstali. ProGlas je od prvog momenta, i na to smo potpuno bili spremni, bio označen od strane vlasti kao nekakav antidržavni projekat, jer ovde se, jel te, država i vladajuća garnitura se znakom jednakosti, jel tako, predstavljaju. Tako da mislim da je ovde otišao još korak dalje, gde su sudije i tužioci, vidjet ćemo, ja verujem, i na završnom tom proglasovom mitingu i tužilju Bojanu, rekli, nama je zaista dosta. Mi zaista ne pristajemo, što ja kažem figurativno, više da budemo orkestar koji svira dok Titanik tone. I sad kada kažete da će promeniti formu delovanja ProGlas posle izbora, da li ta forma delovanja će zavisiti od izbornog rezultata? Utoliko što će biti pitanje, naravno, taj ko bude vršio vlast u ovoj zemlji, u kojoj meri će želeti da sluša ProGlas. Ali što se ProGlasa tiče, ja to ponavljam, a rečeno je puno puta, mi nijednog trenutka nismo krenuli sa idejom da mi podržavamo ili dovodimo na vlast jednu, drugu ili treću opciju. Mi smo tu, smatramo da je trenutno stanje katastrofalno u zemlji, da se ono mora promeniti i da se ono mora promeniti uz aktivnog građanina, i tu smo, ukoliko neko ko je na vlasti želi da čuje šta imamo da kažemo vis-a-vis eventualnih promjena stanja. Znači, ProGlas na neki način će biti neka vrsta nevladine, da kažem, organizacije ili tako nešto. Ne moramo ga svrstavati nevladine organizacije ili ne, on nije to. Ajde, uslovno da kažemo, i dalje će biti jedna vrsta zabrinutih građana koji s pažnjom i brigom i željom da, ukoliko neko želi da ih sasluša, participiraju, ponudi određena rješenja, da se društvo pomeri iz stanja za koje mi smatramo da je izuzetno, izuzetno negativno, opasno praktično po ovo društvo. I sad, kada gledate, ostalo je do izborne tišine malo, u nedelju su ti izbori, različite se čuju projekcije i anticipacije o tome šta će da se dešava. Šta vi mislite da bi moglo da... Da li ste zabrinuti za taj izborni dan i za tu izbornu noć? U smislu bezbednosti, u smislu regularnosti i tako dalje. Uvek sam donekle zabrinut, pa i ovaj put, i to ne zbog nekakvih apstraktnih misli, već i ono što smo do sada imali, ozbiljne sumnje u to da je značajan broj lista ušao u utakmicu sa falsifikovanim potpisima, da se pojavljuju, već sada vidimo, CRTA redovno prati stvari, značajne neregularnosti, da postoje ozbiljne sumnje u kupovinu glasova, to smo videli iz ovog prethodnog CINS-ovog istraživanja. Znači, da budemo potpuno otvoreni, mi živimo u društvu koje ima ozbiljan problem sa demokratičnošću izbora. Evo, da dopunim argumentaciju, danas je CRTA održala taj svoj presek na konferenciji za novinare i iznela svoju ocenu, sistemska zloupotreba institucija. To im je prva rečenica. I sad, ajde da vas pitam i kao pravnika i kao sudiju, kako se izlazi, znači mi ulazimo u izbore u sistemskoj zloupotrebi institucija, javnih funkcija, medija, neravnopravnosti aktera i tako dalje, kako iz toga izlazimo? Tako što prvo je nužno pokušati privoleti, da tako kažem, institucije da svoj posao vrše. Priterati ih da vrše posao za koji su tu, pokušati kroz institucije rešavati stvari. Ali institucije, nažalost, su previše puta se ovde pokazale kao neadekvatna adresa. Postoje, i ja ću i to pomenuti, ne bez razloga, i to je veoma važno, i nekakvi međunarodni posmatrači ovde. Znači, ovde se moraju, ako bude sumnje u bilo kakve neregularnosti, aktivirati svi ti faktori koji učestvuju u našim izborima. Ne učestvuju oni tek tako. Međunarodni posmatrači koji su ovde su upravo zato što postoje sumnje u to kako će se to odvijati. Znači, moraju se i oni uključiti, mora se i od njih tražiti da u krajnjoj liniji izveste onome šta su videli i na kraju tu je, jel te, i pritisak građana i njihova volja kao jedinih suverenih nosilaca te vlasti. Te poruke mi od opozicije dobijamo da će braniti izbornu volju, da će pozivati građane da brane izbornu volju i sad se postavlja pitanje da li iz ovih izbora izlazimo kroz političko i pravno rešenje ili ulazimo u postizbornu krizu? Šta vam kaže instinkt? Ja ne mogu to zaista da predviđam, ali ono što i kao pravnik i kao građanin navijam za to i negde možda ako bi između te dve opcije morao da biram ipak malo više dajem mogućnosti da suviše su to ozbiljne, znate, stvari. Ako bi neko rešio da se ponovo u državi koja je toliko propatila zbog izbornih krađa, zbog izbornih mahinacija, ponovo igra sa tim, mislim da bi to bio suviše samoubilački korak. Nekako ipak verujem da će ova stvar da se reši tamo gde je mesto. Da li samo u okviru domaćih institucija ili i međunarodnih tela ostaje da se vidimo, ali ja ipak navijam za to. Pa i na ovim, pazite, nisu ovo, ja ne spadam u one koji misle da su ovo prvi i poslednji nekakvi sudbonosni izbori. Ovo je proces. Ovo je sada jedan od koraka za koji mislim da će biti značajan i da će i po posledicama koje će imati značaja, ali ovo je dug put. Mi se ponovo dugim putovanjem moramo izvaditi iz dubokog i dugog porinjanja u stanju. Koja je ta nulta tačka, da kažem tačka restarta? Gde je ona? Tačka restarta je da se zaista ovde pojavi vlast koja će ono što obećava i što smo previše puta čuli zaista postaviti kao paradigmu novog poretka ovde. A to je, znači, ovde se zaista od ponedeljka ima strogo poštovati zakon. Ko ne poštuje zakon, bilo da je sudija, ministar, predsednik Republike ili tako dalje, ići će u zatvor ili će odgovarati na određeni drugi način. I ne kao floskulu, nego kao zaista pravi i jedini put. Jednom smo probali, nije valjalo. Čitala sam danas ponovo vaš intervju, čini mi se, Nedeljniku. I tu ste rekli da ste kao mlad sudija bili posle 5. oktobra razočarani, jer ono što je obećavano nije ispunjeno. Da li vidite u ovoj novoj generaciji opozicije, mislim na celu, dakle, kako ja kažem, ubeđenje, uverenje, nameru da ispravi tu grešku? Sudije, prvo morate shvatiti da je prirode sudije skepsa i uvek posmatranje stvari sa sumnjom. Ja to učim i svoje mlade saradnike i one studente i zaista im kad me pitaju šta je osnovno za sudiju, da sumnja uvek u sve i svakog. Ja nikome ne dajem blanko poverenje, bez obzira što se nekome možda čini da je neko bliži mojim ovakvim ili onakvim pogledima na svet. Za mene će mera ozbiljnosti biti ono šta budu dela, a ne ono šta su reči. Puno puta je rečeno i još jednom to valja ponoviti i vizavi ProGlasa, kogod bude bio vlast u ovoj državi, sa ProGlasom će imati problem ukoliko se ne bude držao ovih principa koji su tamo zapisani. I tu zaista nema nikakve dileme. To nije priča nekakva predizborna, postizborna ili tako dalje. Meni je potpuno svejedno kako se zvao neko ko ne poštuje Ustav i zakone ove zemlje, kakvu boju imao, kojim se bogovima molio i kakvu ideologiju pratio. Potpuno mi je svejedno. Za mene postoji, i ne samo kao sudiju, i smatram da bi to i građani trebali da usvoje, isključivo onaj ko poštuje strogo Ustav, zakona ove zemlje i tako se ponaša. I sad da se vratimo na ProGlas i na taj odnos vlasti prema ProGlasu. Zašto je ProGlas, koje je vaše objašnjenje, tako subverzivan za vlast? Vi pozivate na masovnost pri glasanju. Pa ja mislim da bi svaka vlast trebalo bude srećna da neko radi njen posao i da bude masovni odziv. Zašto ste subverzivni tako? Više nego opozicija. Mislim da je sticaj razloga. Najpre mi i kritikujemo stanje u društvu i vlast se svakako tu prepoznaje, makar koliko oni u to ne verovali, kao glavni izvođač tih radova koji su doveli do ovoga. Međutim, meni se čini da je tu još nešto vrlo karakteristično, ne samo za ovu, ali za ovu vlast naročito. Oni savršeno dobro znaju da inicijatori ProGlasa ne samo da su to rekli, već zaista nisu ljudi koji planiraju da uđu u političku arenu, a oni političku arenu po svemu što vidimo vide kao arenu za politička, finansijska i svaka druga taljenja. Oni jako dobro očigledno znaju da funkcionišu sa ljudima kojima traže cenu kroz članstvo u upravnim odborima, namještenja, funkcije, pozicije i tako dalje. Oni izgleda veoma teško funkcionišu sa ljudima za koje je jasno da ih takva taljenja ne interesuju i da imaju određene principe i da imaju određene poslove i određene veštine koji ih ne čine zavisnim od podrške toj ili bilo koje druge vlasti. Tu oni osjećaju subverzivnost, jer kao šta ćeš sad ti ovde ako ti nećeš sa nama da uđeš, ili kažite ljudi ima i za vas mesta, samo nemojte nam pravite problem, ali za nas niti tražimo mesta i niti nas tim mestima bilo ko može kupovati. I sad, da li je Vučićev odgovor na ProGlas to 2000 zapravo minus, jer se ljudi odjavljuju sa spiska, da li je to odraz, kako da kažem, snage ili slabosti? Kome se on obraća sa tim spiskom? Da li ste osjećali da vama preti? Ne vama lično, nego. Verujte, pitali su me u više navrata i vaše kolege da prokomentarišem to. Ja sam u nekoliko navrata odbio da uopšte komentarišem i spiskove te vrste i odjavljivanje ljudi i način na koji su se oni zatekli tamo. Meni je iskreno potpuno neverovatno da se neko ko nije pitan da se nađe na nekakvom spisku podrške negde zatekne. Meni je to najblaže rečeno odraz nedovoljno ukusa i poštenja. Ali eto, to se dešava. Tako da ja taj spisak lično nijednog trenutka nisam shvatio kao nekakav pandan ProGlasu po više osnova. ProGlas je, čini mi se, u prvih 10–15 minuta svog postojanja imao preko 2000 potpisa. Je vas iznenadilo to konačno, tih 180 i više hiljada ljudi? Jeste iznenadili i dalje? Meni to u početku nije bila projekcija da ćemo do tolikog broja ljudi doći, ali je evidentno... Imamo još 2 minuta do kraja. Završni skup je u Beogradu, na trgu Nikole Pašića. Zašto završni skup? Pa sve što ima neki početak, trebalo bi da ima i nekakvi završetak. Mi smo sa te konferencije za štampu 7. novembra krenuli sa ProGlasom i negde mislimo, obišli smo Srbiju, čuli smo puno ljudi, sa jako mnogo ljudi razgovarali i negde želimo na kraju tog prvog dela, da tako kažem, puta, da se vratimo u mesto odakle smo se i objavili i oglasili i da prenesemo i ovde ljudima šta smo videli i čuli po Srbiji. I ja mislim da je to važno, jer se među mnogim drugim podelama prečesto i ta uvaljuje ljudima o nekakvoj nepremostivoj podeli Beograda i ostatka Srbije, što su potpune gluposti. Ono što sanjaju ljudi u Srbiji izvan Beograda, to su jednaki snovi onome što sanjaju Beograđani, i zato želimo između ostalog i to da prenesemo ovde. I poslednje pitanje, je biste rekli sada uoči ovih izbora da ste optimista ili pesimista? Kakav je vaš lični osjećaj u odnosu na to šta će se dogoditi? Ja definitivno u sve ovo ne bih ulazio i ne bih i energiju koja nikod koga nije neograničena trošio da nisam optimista. Da ne verujem da definitivno neke stvari u Srbiji više ne mogu biti iste, da su se neki ljudi probudili, ali isto tako nisam nekakav nerealni optimista da mislim da nešto što tone jako dugo, što je nažalost sve veći broj pokazatelja potonuće koje je brižljivo planirano, se može preko noći preokrenuti. Ali isto tako mislim da će ovo biti početak jednog laganog, ali sigurnog uspona Srbije. Trg Nikole Pašića u 8 sati. 8 sati. Hvala lepo što ste bili gost televizije N1 i emisije Iza vesti. Bio ovo sudija Miodrag Majić, jedan od inicijatora ProGlasa. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijatno.